Privremene nestašice lijekova agencija nadležna za ovo tržište do sada je, kažu, uspješno rješavala. U prošloj godini oko 170 takvih intervencija. Nakon što proizvođači o tome obavijeste agenciju, traže se generičke paralele ili u slučaju trajnog povlačenja nekog lijeka sredstva za tretman istih bolesti. Primjer nedostatka sredstva za raspršivanje sa određenom aktivnom supstancom. Na našem tržištu su prisutna dva proizvođača, niti jedan od ovih proizvođača nije bio na tržištu, onda je jedan proizvođač uvezao lijek i podnio ovoj agenciji zahtjev za kontrolu serije. Ova agencija reagovala na taj način da taj zahtjev uzme u prioritet kako bi lijek što prije pacijentima bio dostupan. Povećanje troškova proizvodnje zbog inflacije i nedostatak repromaterijala i sirovina uzrokuje nestašicu lijekova veću od uobičajene, upozoravaju veleprometnici. Osnovni i glavni uzrok globalno narušen lanac snabdijevanja, što je uzrokovano opet pandemijom COVID-19 i aktualnim ratovima na europskom kontinentu, a opet je to sve posljedica zavisnosti proizvodnje lijekova od globalnih mjesta proizvodnje aktivnih supstanci koje su trenutno na istom. Veleprometnici upozoravaju da bi mogao biti narušen kontinuitet u snabdijevanju u slučaju da ne dođe do izmjena pravilnika o cijenama, nezadovoljnim maržama, no s druge strane u Agenciji za lijekove kažu da takve tvrdnje ne stoje, djeluje da građani još ne osjete značajniji poremećaj na tržištu. Prije bi se moglo reći da dolazi do promjena u vrsti lijekova. To bi se prije moglo reći nego nestašice. Znači, lijekova ima apoteka raznih tih. Međutim, vrlo često dobijete neki lijek koji odgovara, a onda se desi, kaže, nema toga više, nema ga u nabavci i tako dalje. Preskupi su lijekovi za ovaj životni standard. A nestašicu niste osjetili? Pa ne znam sad. Zavisi ko šta troši. Nisam. To dobro su snabdjevene apoteke trenutno. Da li zaista možemo da očekujemo veće nestašice lijekova u Bosni i Hercegovini u narednom periodu? Ni nadležni, ani oni koji su uključeni u čitav proces ne mogu sa sigurnošću da tvrde, s obzirom da je riječ o grubim procjenama i nekih, kažu, nagađanjima. Ono što su svi saglasni jeste da u ovom trenutku veće probleme sa nestašicom lijekova imaju mnoge zemlje Evropske unije u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Pitanje je da li će to da utiče i na naše tržište. O navodnom neravnomjernom plasmanu lijekova zbog različitih maloprodajnih marži u dva entiteta malo ko je spreman da priča. U Agenciji za lijekove kažu da određuju veleprodajne cijene, a maloprodajne marže propisuju entitetska ministarstva zdravlja. Jedan od distributera sa kojim smo stupili u kontakt uvjerava da ravnomjerno nastupa na tržištu, ali ne isključuje mogućnost da postoji i drugačija praksa.